Proslavljeni nogometaš Temurike Zbaja svratio je na 24 sata u Zagreb. Nama je to bilo dovoljno da trenera Anartozisa, Olimpijakosa i već svima poznatog izbornika Gruzije ulovimo prije samog odlaska iz Hrvatske. Evo što je ekskluzivno rekao samo za naše kamere. So, Mr. Temuri, što vas dovodi u Zagreb? U 19. reprezentacija Gruzije igrala je protiv Hrvatske. Mislim da je to bila najvažnija utakmica za naš tim, zato što Hrvatska ima vrlo snažnu i kvalitetnu momčad. Nažalost, izgubili smo, ali ipak je bila zanimljiva utakmica. Kažete, vežu vas lijepe uspomene za Hrvatsku, ali Hrvati vas ne pamte baš po dobrom. Sjetimo se samo 97. kad ste igrali za Newcastle i zabili gol u Sučevoj nadoknadi i time izbacili Dinamo iz Lige prvaka. Jurčića izgleda isto pomalo, već hvataju Grčević, Batija Sprilja, neugodno, neugodno, keć Baja i sada je gotovo. Kakva da opreznost, kako smo dali onaj gol, tako smo ga i primili. I remember that time also, Dinamo was fantastic team, they have us. Sjećam se toga, Dinamo imao sjajnu momčad, imali su toliko kvalitetnih igrača. Sjećam se, postigli smo pogodak nakon 10 minuta, dobili ste crveni karton, igrali s 10 igrača, ne znam, skoro 100 minuta. Bio je Dinamo puno bolji od nas, ali očito je sreća bila na našoj strani kad smo postigli pogodak, plasirali se u Ligu prvaka. Do you maybe pratite li sada Dinamove utakmice? Gledao sam Dinamove utakmice u Ligi prvaka prošle godine, nisam vidio puno ih ove godine, nisam stigao, ali bio sam razočaran jer su moji igrači, moji reprezentativci, išli na utakmice i rekli su mi da je bilo oko 5-6 tisuća navijača. Ne znam što vam se događa, jer čudno je to, posebno kad igrate Ligu prvaka. Očekuje se u takvoj zemlji koja je zaista nogometna nacija, pun stadion. Ok, velika je razlika između Dinama i drugih europskih klubova, jer ono što nas danas okružuje i što kreira nogomet je novac. And you are coach of small club Anartosis. Dinamo je mali klub u velikom natjecanju. Vi ste se dobro snašli s ciprskim Anartosisom u Ligi prvaka. Što savjetujete Dinamo? Što učiniti da bi se riješili problemi koji muče ovaj naš klub? Dobro je da klub dobije novac kad se kvalificira u Ligu prvaka. Možete pametno to iskoristiti i od mladih igrača napraviti velike igrače. Naravno, teško je zadržati te iste mlade igrače danas jer svi žele igrati vani u velikim klubovima. Ali nadajmo se možda i Hrvatska za nekih 5 do 10 godina bude privlačila neke velike nogometne zvijezde, zvučna imena i bude jedna od boljih momčadi u Ligi prvaka. It's not the same. Nije isto igrati Europsku ligu i Ligu prvaka, ali opet, to je isto natjecanje koje je zanimljivo, u kojem igraju veliki klubovi. Za mene je Liga prvaka najveće natjecanje. Mislim da na toj razini kao svjetski kup ili Europsko prvenstvo. Jer ako pogledate klubove koji igraju Ligu prvaka, pa to su klubove koji su bolji od nekih nacionalnih timova, reprezentacija. Ali opet, da se vratim na ovo. Kada igrate tako veliko natjecanje, na tako velikoj razini i imate samo 5000 gledatelja po utakmici, to je zaista razočaravajuće. Dinamo dosta često mijenja trenere. Mislite li da u tome leži problem? Teško je sada govoriti o tome, sve ovisi o ljudima koji vode klub. Najlakši je način riješiti se trenera. I sve ok. Ali nije ok. Ako pogledate druge klubove, menadžere, recimo u Engleskoj, koji rade i po 10-20 godina, ne pobjeđuje svake godine u prvenstvu, to jest ne osvaja ga svake godine, ali znaju da imaju podršku od ljudi od gore. Hrvatski nogomet prate problemi, novo vodstvo je na čelu HNS-a. Jeste li upoznati s tim i koliko znate o Davoru Šukeru? Znam, dogodile su se neke promjene. Sjedio sam jučer s nekim ljudima na utakmici i malo smo razgovarali. Ne znam, uvijek kad veliko nogometno ime dolazi u savez, očekuju se velike stvari. You play last year in six months. Igrali ste u Splitu protiv naše reprezentacije, ali pod vodstvom Bilića. Vidite li možda razliku u reprezentaciji sada pod palicom Igora Štimca? Poznam Štimca, sjećam ga se još dok igra u Engleskoj. Sreo sam se s Bokšićem kada smo putovali u Poljsku. Teško je reći sada išta, jer su odigrane samo 3 utakmice. Moramo gledati u budućnost, vjerujem da Hrvatska je favorit u ovoj skupini. Čvrsto vjerujem u prolaz dalje jer imate dostojanstvo. Vjerujem da ova reprezentacija u dobrim rukama. Znam da Hrvati uvijek očekuju više, ne samo kvalificirati se za završni turnir. Ali morate znati jedno, da nije samo Hrvatska ta koja ima dobru momčad. What do you think about Croatian football player? Što mislite o hrvatskim igračima? Dario Serna is
Dario Srna, mislim da je odličan igrač. Svaki put kad ga gledam, uživam. Luka Modrić, što reći, veliki igrač, zato ga je Real Madrid i kupio. Nisu tu samo Modrić i Srna, tu je Mandžukić koji je iz utakmice u utakmicu sve bolji. Zato u Hrvatskoj toliko očekuje reprezentacije, jer oni to mogu, imaju tu kvalitetu. Pozdravam, gleda Vrema Sporta nedjeljom za sam Temur Gespaja. My name is Temur Gespaja, I want to hello to everybody. Show sport, shows nedjelja. Sunday. Sport Sunday. My name is Gespaja and I'm talking with the Sport Sunday. Okay, I'm gonna miss my plane.